Zdravo, dobrodošli. Da vidimo što želi sada ta osoba i javlja se i opet se plete i mete oko vaših nogu. Ovdje je neko ko ima neke prepreke u svojoj vezi i neko ko je izgleda romantičan i misli na jednu romantičnu vezu. Ovo su sve opća čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju, za privatno molim vas dole u opisu. I ovdje ima vaša osoba koja vam se javila što želi sada. Ona ima prepreke u ljubavi. Ona misli na jednu vezu koju bi željela da ide dalje i sumnjam da je to sa vama. Jer vaša osoba ovdje, vidim, da ima nekoga pored sebe sa kim se rastala i ta osoba njoj njemu još pravi prepreke, problema i želi biti tamo kao savjetnik ili želi će biti tamo kao savjetnik i plete se oko njega, nje. A radi se i ovdje o nekim kupicima na koje misli u budućnosti vaša suparnica, čuje sada reći, jer oni su se rastavili, ali ona još drži na njemu i želi biti tamo jer vidi u budućnosti inače gubitke. I to gubitke vrijednosti nekih ovdje novčanih vrijednosti, nešto se gubi. Ovdje se radi o ljubavnom razočaranju u budućnosti za nju i za njega, jer vi ste pali ovdje u prošlost i vaša osoba bi željela tu vezu sa vama. Željela bi da ide sa vama dalje i ovdje vaša osoba je nekako kao zatvorena, kao da je nepokretna, kao da nešto drži, neku tajnu za sebe, da je teško u srcu, da je tu nešto što ne može iskazati na van. Možda čak i ima i depresije. Da vidimo ova osoba što, kako ona misli u vezi vas. Oh. Ova osoba misli u vezi vas, pala je karta dole, da ste vi njena velika, velika ljubav. Ja ne znam koliko dugo se već niste vidjeli, ne znam kakve prepreke ste imali u prošlosti, ali ova osoba vas osjeća kao njenu veliku ljubav. Aha. Ovdje osjeća, osim toga, da ste vi to sve staro ostavili iza sebe, da ste sasma nešto novo možda čak počeli, da ste vi jako samostalni, da možete i sami bez nje, odlično, i da ako vas je bilo strah, da ste to prebrodili i da ste otvorili vaša krila i da ste poletjeli. I to je jedan razlog zašto vaša osoba još uvijek osjeća i još puno više osjeća ljubav za vas. I ovdje se radi o tome da vas ta osoba promatra. Promatra vas od negdje, da li je to po društvenim mrežama, da li je to, ne znam, ko s prijatelje, možda parkira auto negdje na kutu i gleda kada ćete izaći na balkon ili iz vaših kućnih vrata ili negdje gdje idete u kupovinu.
negdje vas promatra, puno vas promatra i drži to srce i nada se još uvijek da će dobiti vašu ljubav. I želi ovdje jedan novi početak. Kako osjeća za vašu suparnicu? Rekla sam vam, ovo, to je ostavljeno i za sebe. Osjeća se da je osamljen, da je sama i jedan i drugi uglavnom možda osjeća i njenu samoću i da traži neki novi put da se snađe, ali uglavnom osjeća za nju da je to prošlost i da ju je ostavila iza sebe. Interesantno, da ovdje neko zakazao i da vidimo kako misli ova osoba za vas koja se javila. Kako misli ova osoba za vas? Molim vas, pogledajte i na Facebooku, link imate ispod videa. Ja sam vam ostavila tamo za svaki tjedan energije. I pogledajte zadnja dva tjedna, tamo se prikazuje da se još vraćaju osobe iz prošlosti i što žele, kako se treba ponašati. Da vidimo ovdje sada kako misli ova osoba za vas. Da ili se vi bojite, ili ona misli da se vi bojite njega ili da se bojite još jedan puta početi neku vezu sa njim. U stvarnosti misli da se borite protiv nje i da ju ne želite imati blizu sebe i misli da ovdje ima nekih tajnih krivica, nekih tajnih situacija iza koje treba doći. Zašto vi nju odbijate, to misli. Da ovdje nešto se desilo tajno. Što još misli za vas? Aha. Kaže ovdje da treba sve što je bilo staro zatvoriti, ostaviti iza sebe. I da treba ovdje sve srušiti, da to sve nema smisla. Da treba postaviti nove ciljeve, mislim, da treba sa puno snage ići opet napred i dati sve od sebe, da se ide na novi put, ali to su samo misli, kaže, jer ovaj novi put ne ide nigdje, tako misli vaša osoba što se tiče vas. Da vidimo malo. Pa kuda, koji će biti njegov, njen idući korak. Aha. Ovdje će vam neko ozbiljno i trajno ponuditi neku sreću. Idući korak je sreća i to nije nešto dolazi, prolazi, nego nešto trajno, nešto što je ukorenjeno. Tu želimo obilje i to je njegov idući korak, ali se još ne zna kako. Za neke će to važiti da će vaša osoba potražiti najprije za svoj stan, za svoju novu kuću, negdje promijeniti mjesto boravka ako treba, da će se raditi o tome gdje će stalno ostati, gdje više neće odlaziti, da bi vama isto mogla dati jedan dom, ako vi to želite još. Ma kuda to vodi sa vama?
Spuntato sa vama vode, ovdje su se pomiješale karte, ali to ima neki viši smisao. Vidimo što će ispasti. Kuda to vodi sa vama? Kuda to vodi sa vama? Da li ova veza još ima budućnosti? Da li još ova veza ima budućnosti? Ove su ostale. Pa ima, jer ovdje ima stvarno ozbiljnih namjera. Ovdje se ozbiljno misli. Da vidimo ovdje malo, da. Da, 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 da. Ovdje je... Vidite ovdje, ključ je u vašim rukama, to znači vi imate mogućnosti, oba dvoje, da izađete opet na površinu i da razgovarate, da pričate. Jer povukli ste se bili jedan od drugoga i sada trebate ta vrata opet otvoriti i otvorit ćete ta vrata, jer ovdje se radi o ispunjenju velikih želja, gdje u prošlosti put nije išao nigdje. I sada se vaša osoba boji da opet ne ide nigdje. To se opet pokazuje, ali ovdje će doći do velike romantike, puno ljubavi i do jedne velike sretne veze. Ne velike sretne veze, ali jedne jako sretne veze. Pričamo i malo drugačije kada bacamo karte. I sada, što vam bi željela vaša osoba reći? Vi ste njena, njegova velika ljubav. Što vam želi reći? Ti si ispunjenje mojih želja. Što vam kažem? Ova je izluđena za vama. Kada bi znala kakav sam stvarno, ne bi ti se sviđao. To su strahovi. Želim ti zdravlje, ljubav i sreću s Bogom. O, zato. Jer se boji vaša osoba da taj put ne ide drugdje i predomišlja se vamo tamo. S jedne strane ti si ispunjenje moje želje, ali sa druge strane nešto je tamo što ja još ne znam i tako dalje i tako dalje. Što je to što vam ne želi reći? Ti si moja stabilnost, ti si moja ljubav, mi smo sudbinski povezani. To je nešto što vama vaša osoba nekako se ne osudi reći ili možda se to ne osudi niti pomisliti. Jer ovdje vidim da ima puno osjećaja, velikih misli. Vi ste se valjda zbog okolnosti rastali. Sanjam te i imam mokre snove. Pa dobro, da vidimo onda kada misli na vas. Kako misli o vama? Što je to što misli? Ti si kao sjaj sunca za mene. To vam je jedno. Vidimo kako još misli. Zašto se ne javlja? Ima drugu vezu i izgubio je interes za tebe. Zato vam se nije javljala vaša osoba. Mislio je da je ona druga, koju je sada ostavio iza sebe da je bolja. I ovdje kaže, nisam ja za tebe, vrediš puno više. To su njegove misli koje prolaze k njemu u noći, prije spavanja, kada ima vremena. Kako misli za vas da vredite puno više, da ne bi imali dobro mišljenje o njemu, kada bi ga stvarno poznavali bolje. I kaže da imao sam jednu drugu i nisam se dosta interesirao za tebe, nisam ti pokazao moj interes ili možda je čak i otišla vaša osoba. Čeka da se javite vi. I neki je daleko sada vaša osoba. I kaže, nema trenutno smisla. Ovaj put
što sam prije rekla, da ne vodi nigdje, može biti i da vaša osoba od tamo gdje je ne može trenutno otići, da ne može trenutno doći k vama i zato se dvor lomi i kaže ne sada, sviđaš mi se, mogu si predstaviti više sa tobom. Ovdje se opet nalazi vaša osoba u nekim situacijama života koje joj ne dopuštaju da dođe trenutno k vama i ne zna se da li će to stvarno biti u iduće vrijeme. Ja samo vidim da će se to jednog dana ispuniti. Kada će to biti, ne mogu vam reći, jer izgleda ovdje ima još puno, puno pokreta. Da vidimo sada ovdje savjet anđela. Da li to paše sve zajedno, jer vaša osoba, njen idući korak će biti da promijeni mjesto boravka, da bude negdje stabilna i da gradi na stalnoj sreći, da više ne dolazi i odlazi. To će značiti isto i za one koji imate neku vezu na daljinu. Komentirajte mi, pišite mi, dajte mi jedan like ako želite i da vidimo savjet za vas. Pa dobro, ajde, budite, pazite za što se borite, ne trebate se boriti, vi trebate samo sjajiti svojim svjetlom, budite prirodni, ostavite sve borbe, niti se borite za nekoga, niti protiv nekoga. Budite jednostavno prirodni, budite vi, vi ste ti koji možete sa vašom osobinom sve osvojiti bez ikakve borbe. Samo ako ostanete prirodni i ako sjajite sa svojim svjetlom. Jer to svjetlo dajete drugima, ih osvjetljujete. To je svjetlo ljubavi, to je svjetlo zdravlja, to je svjetlo vjere, to je svjetlo gdje vidimo odjedan puta jedan put da nam se otvara kada mislimo da više ne ide dalje. To ste vi. Pokažite se takvi kakvi jeste. Jer vi ste netko ko je u obilju. Vi imate sve. Jer vi već imate sve u samom sebi. I ne trebate vi borbe. Ne trebate vi borbe. Ostavite druge da se bore za vas. Da vas osvoje. Ali na jedan prirodan način. Ne sa oružjem. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja i ljubavi. Do drugi puta, volim vas puno. Hvala na gledanju.